stanju. Mi ćemo vas pozvati naravno na zdrav život, cijenjeni gledatelji, na brigu o vlastitom zdravlju, a svakako je i gimnastika jedan od načina kako možete zapravo učiniti svoj život zdravijim. Legendarna naša ritmička gimnastičarka Niki Krevatin i evo priče o njoj, njezinom sportskom i životnom uspjehu i njezinoj životnoj priči. Od svoje 7. godine ona odlazi u dvoranu i radi ono što je njezina najveća ljubav. Ritmička gimnastika njezin je životni put, a njezine tadašnje trenerice odmah su to prepoznale. I samo mjesec dana potom bila je na državnom prvenstvu. I to kad sam vidjela kako to sve izgleda, to je već bilo to. A onda sam upoznala idola, Alinu Kabajevu, i kad sam nju gledala, onda sam znala da je to definitivno moj poziv i moj život. Mislim da mi je to bilo 3. državno, višebojsko, i osvojila sam broncu bez rekvizita i obruču 98. godine. I to mi je definitivno prva medalja koja mi je ostala u sjećanju, i zadnja. Se sjećam se između, malo je u zraku. A bilo je tu mnogo uspjeha. Nakon što je zbog ljubavi prema ritmičkoj gimnastici cijelu obitelj preselila iz rodne Pule u Zagreb, njezini uspjesi su se nizali. Teško ih je pobrojiti. No, osim što nosi titulu naše najbolje ritmičke gimnastičarke dosad, ona nosi gotovo nevjerojatnu priču o tom putu kao uspjehu. Nakon samo 3 godine u Zagrebu odlazi u Rusiju. Prvo sam išla u Sibir, u Krasnojarsk, jako daleko od kuće, i svaki dan samo sam jela 1 jabuku i 1 čaj. I trenerica mi je rekla, ako mjesec dana jedem 1 jabuku i 1 čaj, da će ona znati da ja to stvarno uistinu želim i da onda zaslužujem biti tamo i trenirati sa njezinim jako dobrim ritmičarkama. Uspjela je, dokazala je. Lomili su je, ali nije posustajala. Trpjela je bolove, ali nije odustajala. Tako da sam prošla i Ukrajinu, i Rusiju, i Bugarsku kao sve 3 glavne škole, što je danas uspostavilo se da imam možda više znanja od nekih naših tu u Hrvatskoj. Kao seniorka je 2009. ušla na svjetsku rang listu na koju nijedna hrvatska ritmičarka do danas nije uspjela doći. Ja sam prestala samo iz jednog razloga, to što u Hrvatskoj nisam imala trenera, nisam imala dvoranu, nisam imala uvjete, nisam imala ljude i tim koji će me pratiti. Ja sam išla na svjetsko prvenstvo, svoje zadnje natjecanje, totalno sama, i to sam sve tako preživljavala sama. Sad smatram da sam genijalka bila, onda to meni ništa nije bilo nešto strašno. Godine napornih treninga i davanja i 200% od sebe ostavili su traga na njezinu tijelu, no nije se odrekla svoje ljubavi. Sa samo 19 godina postala je trenerica malim zaljubljenicama u njezin sport. I tu opet daje baš sve od sebe. Ja sam, kad sam započela, bila sama i 5 godina sam bila sama u klubu kao trener, sama, naravno uz mamu, tatu i sestru i ostale koji su mi pomagali, ali sama sam trenirala, sama sam pripremala tu djecu. Pokušavam njima pružiti sve ono što ja nisam imala. Od ovog tepiha, dvorane i pune pažnje i puno strpljenja, puno ljubavi i puno žrtve, i radim im sve ono što sam ja morala sama sebi raditi. Ja to njima radim i samo im govorim, trenirajte. Vi trenirajte, vi imate taj zadatak, a sve ostalo ću se pobrinuti ja. Želim ih izgraditi u neke mlade, odgovorne cure. To je ono što to je moj posao, jer nemam ja jednu, nego ih ja imam 184 trenutno, i sve njih želim dovesti do tog nivoa. A sad, ako jedna se pokaže da može i da želi i da se sve tako poklopi, da odemo na olimpijadu, može.
Naravno da joj je to skrivena želja, želju koju sama, u uvjetima u kojima je gradila svoju sportsku karijeru i sebe samu, nije ostvarila. No njezina priča o odricanju i ljubavi prema ritmičkoj gimnastici mnogo je više od prestižnog natjecanja, teška i lijepa u isto vrijeme. A Nika je i nakon svega ostala simpatična i pristupačna djevojka koja i dalje odlučno uživa u višeboju i šarenoj ljepoti sporta u koji se zaljubila još kao mala djevojčica.